Neski zid. Jao, društvo, evo, vi uživajte i dalje u 80-ima, a ja moram ipak u 21. stoljeće. O, a možda ipak nije 21. stoljeće. Pa bok, prijatelji! Što ste se tu ustrubili, uzmahali? Što je ovo uopće? Ovo ko da je nekakva prošlost u sadašnjosti. Bok Luka. Poštovanje, Dalibor. Poštovanje, Dalibore. Pa što je ovo? Pa evo, ovo je jedan predivni autić, dakle replika Forda T, jednog oldtimera koji se vozio početkom 20. stoljeća. Ali ovo je neka uspomena naših pra predaka koja je oživjela u sadašnjosti. Kak se vama sviđa auto? Pa genijalan je. Ja bih volio da ti sad meni i mojim prijateljima napraviš jednu novu uspomenu, da nas provozaš u ovom autu. Dakle, draga djeco, bit će nam čast da se provozate u našem Fordu T. Izvolite. Kad legnem, dođu po mene, uspomene, uspomene. Jedna mi dođe od prije mnogo ljeta, na prvu epizodu malog velikog svijeta i uzbuđenje kad su mi se s ekrana smiješili mali Luka i mala Lana.